Tu sam uz ekipu iz Indeksa, Somo Native nagrada je ovdje, čestitke prije svega. Danas je jako puno istog sadržaja koji se stalno vrti, moraš na neki način pridobiti publiku. Kako ste vi uspjeli sadržajem publiku zapravo zadržati? Pa prije svega jako je bitan sam projekt. Ovo je jedan zaista poseban projekt bio gdje smo sa PPD-om htjeli podržati priču o dječjim domovima u Hrvatskoj. PPD je imao akciju koju smo mi kao Indeks željeli podržati i kroz naše Video Native platforme smo stvorili jednu, ajmo reći, storytelling priču gdje smo približili samu realizaciju projekta, ono što je bit bila i evo, nekako smo i sretni što nam je PPD dao priliku da sudjelujemo u cijelom tom projektu. Zvuči kao zaista dobra suradnja, sretni oni, sretni vi, na kraju svega zadovoljni. Jako zadovoljni. Ja mogu reći da smo mi proteklih godina radili sa puno medija različite native projekte i da Indeks stvarno ima odličan native tim i stvarno nam je gušt raditi s njima, a na ovom projektu smo se prepoznali jedni i drugi jer smo zapravo jedni i drugi godinama radili, podržavali svako na neki svoj način djecu koja odrastaju bez adekvatne roditeljske skrbi i mislim da smo stvarno jedni i drugi super osjetili taj projekt. Ovo je zaista hvale vrijedan projekt i evo na kraju nagrada za sve. Pa je, mislim da je zapravo jako pomoglo to što smo imali beskrajno povjerenje jedni u druge i što su nam kolege iz PPD-a i nama u odjelu marketinga i komunikacija i Indeksu dali onako otvorene ruke da zaista ovo napravimo onako kako smo u srcima osjećali da trebamo napraviti. Mislim da je zato projekt stvarno jako uspio.